Honda se s modelom NT1100 vratila u Touring klasu u kojoj poprilično dugo nije imala svog predstavnika. Zaigrali su na sigurnu kartu, te ovaj model predstavlja kombinaciju modela X-ADV, CRF 1100L i Africa Twin. Kako i priliči istinskom touringu, položaj na motociklu je veoma dobar i siguran. Sjedi se opušteno, s blago nagnutim položajem prema napred, te s uspravnim leđima, ispruženim rukama i primjereno savijenim koljenima. Sjedalo je na visini od 82 cm, tako da će za većinu vozača noge za stajanje na semaforu čvrsto dodirivati cestu. Honda NT1100 veoma je praktičan, pa se njime lako manevrira i po gradskim ulicama, ponajprije zahvaljujući dobrom rasporedu težine, međuosovinskom razmaku od 1,54 metra i prednjoj vilici pod kutem od 38 stupnjeva. Agregat za Hondu NT1100 dobro je poznati redni dvocilindraž od 1084 kubična centimetra, koji razvija solidne 102 konjske snage pri 7500 okretaja i okretni moment od 104 Nm pri 6240 okretaja. Prosječna potrošnja kreće se ispod 5,5 litre, tako da sa spremnikom goriva može preći blizu 400 km. Ovaj agregat iz Africa Twin ima 8 ventila i kut paljenja od 270 stupnjeva, a tu je i DCT mjenjač s 2 spojke, što dodatno doprinosi uglađenosti vožnje. NT1100 s ovim mjenjačem ima mogućnost izbora od 3 predprogramirana načina vožnje, i to Urban, Rain i Tour, a tu su još 2 koja se mogu postaviti po vlastitom odabiru. Vizir na kacigi slobodno možete ostaviti i pri 170 km/h. Trik nije samo u raskošnom vjetrobranu, nego i u smjerivačima zraka u prednjoj masci i oko motora, zbog koje ste veoma zaštićeni od strujanja zraka na autoputu kod brzine preko 100 km/h. Sve skupa radi se o tureru koji će zadovoljiti fleksibilnošću, pružiti odličan osjećaj od gradske preko vožnje u zavojima do krstarenja na autoputu.